Vladine ekonomske mjere za liječenje katastrofalne situacije u Hrvatskoj, inflacije, rasta cijena, one nisu lijek. One ne mogu biti niti kamilica za ono što se danas događa u Hrvatskoj, za totalno rušenje standarda hrvatskih građana. Vlada koja stvarno želi pomoći svojim građanima, ta vlada će donijeti sljedeće mjere. Vlada će smanjiti porez na dodanu vrijednost na struju s 13 na 5%. Smanjit će porez na dohodak s 20 na 15%. Pomoći će poduzetnicima preko subvencija za troškove energije. Povećat će neoporezivi odbitak na 5000 kuna. Napravit će dodatni paket pomoći umirovljenicima s niskom mirovinom i zaposlenima sa najnižom nadnicom plaća. I uvest će fiksni dječji doplatak. Tako da svako dijete u Republici Hrvatskoj vrijedi isto. I to je ono što će napraviti Most. Ovo što su oni predložili neće riješiti situaciju. Oni su bili ti koji su trebali iskontrolirati rast cijena. Oni su to najavljivali da će raditi od prošle godine. Sirovine, glavni proizvodi, glavne namirnice većine kućanstava nisu narasli 10%. Narasli su 30 do 40%. Komunalije, negdje 100%, negdje 300%. Gdje je u svemu tome bila vlada? Gdje je u svemu tome bio HNB? Što oni danas predlažu? Smanjit će porez na brikete na 5%. Pa druge države su zabranile izvoz drva da bi zaštitile svoje građane od rasta cijena drva, da bi se imali na što grijati. Ove mjere koje su oni predložili neće pomoći. Neće pomoći niti za uvođenje solara. Ponovit ću vam. Ako se smanji porez na dodanu vrijednost, ako se smanji PDV na električnu energiju s 13 na 5%, ako se smanji porez na dohodak s 20 na 15%, ako se pomogne poduzetnicima kako bi se očuvala radna mjesta u subvencijama za troškove energije, ako se da dodatna pomoć umirovljenicima i zaposlenicima sa najnižom plaćom i ako se poveća neoporezivi odbitak na 5000 kuna, to su prave mjere koje će vratiti balans, jer u ovom trenutku strahovito, abnormalno rastu troškovi života, plaće gotovo uopće ne rastu. 2018. Državni zavod za statistiku je rekao da 18,5% Hrvata živi na granici siromaštva ili u siromaštvu. Sa ovakvim rastom cijena, što mislite koji je danas postotak, ako se usude uopće izračunati? Njihove mjere, to vam je doslovno kao da idete financijski požar astronomskih razmjera gasiti na prtnjačom, a ne kanaderom. Ako bi se trebao slikovito izraziti.